Zvijezdani kovač i ukradena zora. Bajkovita priča iz doba kad su bogovi još hodali između stabala. Biblioteka mašte. Virel. Davno, davno, u vrijeme kada su zvijezde još imale ime i kada je svaka od njih znala zapjevati, ako bi je netko nježno zamolio, živio je kovač koji nije kovao željezo ni zlato. Kovao je svjetlost. Zvali su ga Elar, visok čovjek s prstima pocrnjalim od zvijezdane prašine i očima boje dubokog mora u ponoć. Njegova kovačnica stajala je na samom rubu svijeta, tamo gdje zemlja postaje tanka kao list papira i gdje možeš čuti kako nebo diše. Nakovanj mu je bio isklesan od meteorita, a mijeh je puhao vjetrom koji dolazi s one strane mjeseca. Svako jutro, prije nego što bi sunce otvorilo oči, Elar bi uzeo šaku zvijezdanih odlomaka, sitnih komadića svjetlosti koji bi otpali sa zvijezda dok spavaju, i iskovao bi novu zoru. Nije svaka zora bila ista, nekad bi ih pravio ružičaste, meke poput latica prvog proljetnog cvijeta, nekad narančaste, tople poput majčinog zagrljaja. Ponekad, kada bi bio posebno sretan, iskovao bi zoru zlatnu, takvu da bi i kamenje na planinama zaplakalo od ljepote. Ali jedna jutarnja, ono od 1001. noći, Elar je otvorio svoju kovačnicu i pronašao prazninu. Sanduk od tamnog drveta u kojemu je čuvao najdragocjeniju stvar na svijetu, sjeme prve zore, iskru iz koje je potekla sva danja svjetlost od početka vremena. Bio je otvoren. I prazan, Elar nije vikao. Kovači koji rade sa svjetlošću ne viču, jer vika razbija nježne stvari. Ali stisnuo je šake tako čvrsto da su mu zglobovi pobijeljeli i tiho izišao van, u mrak koji se sve više zgušnjavao jer zora nije dolazila. Životinje su to prve osjetile. Lisica koja je spavala pod korijenom staroga brijesta probudila se zbunjena. Njezin unutarnji sat, sazdan od 1000 godina svitanja, nije imao što da mjeri. Vrane su sjedile na granama u neobičnoj tišini. Čak su i pčele, one mudre, ostale u košnicama i čekale. Samo je jedna zvijezda još gorjela na nebu. Aldira, stara i svečana, zvijezda čuvarka, ona koja nikad ne spava. I ona je Elaru rekla, glasom koji je zvučao poput škripanja leda na proljetnoj rijeci. Ukrao ju je noktar, ide prema šumi bez sjene. Šuma bez sjene nije imala sjene ne zato što kroz nju nije ulazilo sunce, nego zato što je bila tako stara da je progutala svaku sjenu koja je ikad pala na njezino tlo. Bila je to šuma od crnog jasena i srebrog brijesta, gdje su stabla rasla toliko gusta da su se krošnje stkale u jedan jedini svod i gdje se između korijena skrivala stvorenja koja nemaju ime ni u najstarijim knjigama. Elar je uzeo samo 3 stvari. Čekić od mjesečevog kamena, koji je mogao razbiti svaki čvor tame, lanac iskovan od zamrznutih suza, najčvršća tvar koja postoji, jer ništa nije tako trajno kao tuga pretvorena u nešto opipljivo, i fenjer u kojemu je gorjela posljednja iskra jedne ugasle zvijezde, dovoljno svjetlosti da vidi, ali ne i dovoljno da osvijetli put. Hod je trajao onoliko dugo koliko takvi hodovi uvijek traju, ne u satima ni u danima, nego u koracima srca. Na rubu šume dočekalo ga je 3 čuvara, sjena u obliku djeteta koja je plakala bez suza, stablo koje je hodalo i čiji su korijeni ostavljali tragove kao šape nekog diva i tiha žena odjevena u mahovinu, s licem koje se mijenjalo svaki put kad bi je Elar pogledao. Nije se borio s njima. Umjesto toga, otvorio je svoju torbicu i pred njih položio darove, pred sjenu, odbačenu uspomenu na jutro, pred hodajuće stablo, sjeme koje je nosio iz svog vrta, a pred tihu ženu, pesmu bez riječi, onu melodiju koja dolazi sama od sebe u trenutku između sna i jave. I oni su ga propustili. Duboko u srcu šume, tamo gdje su korijeni stabala bili debeli kao tornjevi i gdje je zemlja bila tamnocrvena poput stare krvi, živio je noktar. Ne bješe on ni demon ni bog, bio je nešto starije i tugaljivije. Bio je posljednji ostatak noći koja nije htjela završiti, iz vremena prije nego što je red uspostavljen između tmine i svjetla.
Sjedio je na prijestolju od ugasnutih vatrometa i ogrtao se velom od neprotkanih zvijezdanih niti, a oko njega su lebdjeli fragmenti ukradenih zora. 10, 15, 20 prohujalih svitanja koja nikad nisu rodila sunce, sada zarobljena u staklenim sferama. U ruci je držao sjeme prve zore. Bila je to stvar veličine ptičjeg jajeta, ali unutar nje je pulsiralo nešto što nije imalo boju ni zvuk, samo prisutnost topla i duboka, kao sjećanje na nekoga koga voliš, a ipak ga odavno nisi vidio. Elar je stao pred njega bez straha, jer pravi majstori svog zanata ne boje se onog što ne razumiju, oni to promatraju. Zašto? Upitao je Elar, Noktar ga je dugo gledao. Oči su mu bile poput dva bunara u kojima nema vode, samo odjek. Jer jednom, davno, imao sam i ja svoju zoru, rekao je naposljetku, i nestala je. I nitko je nije za mene iskovao iznova. Tišina koja je uslijedila bila je živa, disala je. Elar je sjeo na korijenje pred Noktarovim prijestoljem. Nije kleknuo, nije stajao, sjeo je kao što sjedaš uz nekoga tko plače, na razini njegovih očiju, i upitao: kako se zvala? Noktar je trznuo. Nešto u njemu, nešto zakopano pod slojevima noći i gorčine, zapomoglo je. Auriel, prošaptao je. I samo to ime, izgovoreno u dubokoj tišini šume, rasvijetlilo je prostor oko njega na tren, kao da je netko zapalio šibicu i naglo je ugasio. Elar je klimnuo. Razumio je. Nije razumio razumom. Razumio je onako kako kovači razumiju metal, osjećajem, u dlanovima, u kostima. Daj mi sjeme, rekao je tiho, i ja ću ti iskovati novu zoru. Ne kao staru, tu ne mogu vratiti, ali novu. Njoj posvećenu. Takvu koja će svako jutro izgovarati njezino ime u bojama, koje ni nebo ni zemlja još nisu vidjeli. Noktar je dugo šutio. A onda, polako, poput stabla koje pristaje pasti nakon dugog stajanja, otvorio je dlan. Sjeme je ležalo između njih, malo i toplo. Elar ga je uzeo, ali nije odmah otišao. Ostao je i radio. Tu, u srcu šume bez sjene, po prvi put osvjetlivši njezine dubine pravim kovačkim ognjem. Razložio je vatru od tinja ugašenih sfera, od onih ukradenih jutra, i vratio ih redom svima kojima su pripadale, pastirima koji su spavali na brdima, ribarima koji su jahali jutarnju plimu, djeci koja su čekala da vide kakvu boju ima dan. Svaka sfera, kad bi je pustio, letjela je gore poput ptice, a onda je počeo kovati. Radio je dugo, bez sna, bez odmora, bez hrane, jer zora koja se kuje u ime ljubavi ne trpi prekid. Nakovanj od meteoritskog kamena zvonio je u ritmu kojeg su stabla prihvatila kao svoju novu pjesmu. Mijeh od mjesečevog vjetra puhao je u 3 takta, a iskra ugasle zvijezde gorjela je sve snažnije, kao da je čekala baš ovaj trenutak da se do kraja iskaže. Noktar je gledao. I prvi put u stoljećima, dugo, kao led koji se topi, počeo je plakati. Ne od tuge, od nečega za što u jeziku tame nema riječi, ali što svi ostali jezici zovu olakšanjem. Zora koja je nastala bila je drugačija od svih. Nije bila ružičasta, ni narančasta, ni zlatna. Bila je sve to odjednom i ništa od toga posebno. Mijenjala se, kako bi je tko gledao, nosila je u sebi tišinu i toplinu, buku i mir, sjetnost i radost, sve ono što je u čovjeku prisutno u onom kratkom trenu između sna i potpune budnosti. Elar ju je položio na Noktarov dlan. Svako jutro, rekao je, ona će izaći. I svako jutro, netko negdje na svijetu, osjetit će nešto što ne može do kraja objasniti, neku tugu koja nije sasvim tuga, neku čežnju koja nije sasvim bol. To će biti ona. To će biti Auriel u bojama. Noktar je zatvorio oči. I prvi put od kada je počelo njegovo dugo čekanje, noć je polako, bez otpora, počela popuštati. Kad se Elar vratio na rub svijeta, u svoju kovačnicu, čekala ga je Aldira, jedina zvijezda koja nikad ne spava, i tiho je gorjela iznad njegove strehe.
Vratio si se, rekla je. Jesam. A sjeme? Elar je otvorio dlan. Sjeme je bilo tu, ali sada je iz njega izlazilo nešto drugačije. Nit zlatne svjetlosti, fina kao paučina, koja se vijugala prema horizontu. Nije isto, rekla je Aldira. Nije, složio se Elar. Bolje je, jer sjeme prve zore, dodiruto tugom i kovano u ime nekoga izgubljenog, primilo je u sebe nešto što na početku nije imalo, razumijevanje. A svaka zora od tada nosila je u sebi onu tanku nit, onu neobičnu mješavinu tuge i nade, i zato su zore od onda bile toliko snažne da mogu rastopiti i najtamnije snove. Postoji stara navika, djeca je često imaju, a odrasli je zaborave, da se u zoru, baš u trenutku kad nebo počne mijenjati boju, pomisli na nekog koga voliš, a nisi ga dugo vidio. Nije to slučajnost. To je Auriel koja prolazi. I Noktar, koji sada sjedi na rubu šume bez sjene. Koja više nije bez sjene, jer su se sjene polako vratile otkad je i on počeo bacati vlastitu. Svako jutro gleda prema horizontu i čeka onaj kratki tren kad boje postanu neodredive, kad dan još nije dan, a noć više nije noć. U tom trenu on se nasmiješi. I stabla koja ga okružuju prošapću, krošnjama, jezikom koji ne razumiju ni ptice ni vjetar, ali koji Elar, tamo daleko na rubu svijeta, uz veket čekića i miris kovačkog dima, uvijek prepozna, kao zahvalu. Elar je, kažu, još uvijek tamo. Svako jutro ustaje prije sunca, otvara kovačnicu, uzima šaku zvijezdanih odlomaka i kuje zoru. Svaki drugi dan doda u nju nešto posebno, miris kiše na kamenu, sjećanje na smijeh koji je netko negdje odbacio, zvuk koraka po prvom snijegu, tišinu mora u vrijeme bez vjetra. I svaka zora koja izađe drugačija je, jer tako je s pravim majstorima, ne ponavljaju isti posao. Svaki put kada se prihvate nakovnja, znaju da rade za nekog koga nikad neće upoznati, za nekoga tko će se probuditi i pogledati prema prozoru i, možda, nakratko zastati, ne znajući zašto, ali osjećajući nešto. Nešto toplo, nešto kao da je netko negdje mislio na njih dok je radio. I to je sve, i to je dovoljno. I tako se završava priča o zvijezdanom kovaču i ukradenoj zori, bajka iz vremena kada su bogovi još hodali između stabala, a svjetlost zore bila dragocjenija od zlata. Ali sada nas zanima vaše mišljenje. Kako vam se svidjela ova priča? Da li vas je barem na trenutak odvela u svijet starih mitova, tajanstvenih šuma i nebeskih tajni? Napišite u komentarima svoje dojmove. Voljeli bismo čuti šta mislite o ovoj priči i koji vam je trenutak bio najčarobniji. Ako vam se dopala priča Zvijezdani kovač i ukradena zora, podržite nas tako što ćete lajkati video i pretplatiti se na kanal kako ne biste propustili nove bajkovite priče, fantazijske avanture i legende iz davnih vremena. Jer u našoj biblioteci mašte svaka nova priča je nova iskra koja može zapaliti čitavo nebo. Hvala vam što ste slušali i vidimo se u sljedećoj priči.